Željko Bebek s dvije pjesme konkurira za Cesaricu, nagradu publike za hit godine. 11 godina otkako nas je napustio Boško Petrović. Ma kupit ću nam sad što ide unazad, da vječno budeš mlada, da vječno budem mlad. Ma kupit ću nam sad što ide unatrag, da zauvijek te volim, da vječno sam ti drag. Odabirom mjesečnih hitova 2021. godine proglašeni su finalisti Cesarice, nagrade publike za hit godine. Među 12 mjesečnih hitova koji konkuriraju za nagradu nalaze se dvije pjesme Željka Bebeka s njegovog aktualnog studijskog albuma Mali oblak ljubavi. Album je počeo snimati još u 2020. godini, a objavio ga je u lipnju prošle godine. Iskoristili smo lijepu i 20. jer smo snimali u studiju materijal koji se zove Mali oblak ljubavi, na kojem ima puno, puno lijepih pjesama koje mi volimo i koje publika voli. Ljubav prema pjesmama Željka Bebeka publika je pokazala odabirom singla Kupit ću nam sad za hit lipnja, dok su pjesmu Kćeri moja odabrali za hit listopada. Nek te ubodi svakog vašeg jutra, više nego juče, manje nego sutra. Nek te voli baš svakog božeg dana, ko meni mat je tvoja, ti si njemu od neba izabrana. Pobjednika u utrci za Cesaricu odabrat će upravo publika, a za pjesme u finalu možete glasovati putem društvenih mreža Cesarice te na njihovoj službenoj web stranici. Glasovanje traje do 21. siječnja u ponoć, a popis svih finalista možete također pronaći na web stranici Cesarice. Tu je čovjek koga voliš, pristao sam da te dam. Čeri moja ljubav, nek ti si ja. Na današnji dan 10. siječnja 2011. godine napustio nas je Boško Petrović, velikan hrvatske i svjetske jazz scene, vibrafonist i skladatelj nadahnut američkim jazzom, svjetskim evergreenima i folklornom tradicijom. Bio je neumorni pokretač zagrebačke i hrvatske jazz scene. Krajem 50. godina 20. stoljeća osniva zagrebački jazz kvartet, sastav koji se svojim stilom muziciranja potvrdio kao europska vrijednost. Poslije je vodio i druge hrvatske, ali i međunarodne sastave. Zagrebački jazz kvintet, BP Convention, BP Convention Big Band, BP Club All Stars, Boško Petrović Trio i druge. U Zagreb i Hrvatsku je od davnih 60. godina prošloga stoljeća pa do odlaska dovodio svjetska imena džeza poput Johna Lewisa, Nilsa Pedersena, Alvina Queena, Arta Farmera, cijelu postavu Weather Reporta i mnogih drugih svjetskih majstora. Njegov BP klub u Zagrebačkoj Teslinoj ulici od 1988. godine postaje mjesto okupljanja domaćih i svjetskih džez glazbenika. Boškova cjeloživotna promocija džeza posebno je vidljiva u njegovu edukativnom radu s mladim talentima i kroz osnivanje Međunarodnog džez festivala i ljetne škole u Grožnjanu, u kojoj su stasali mnogi danas afirmirani džez glazbenici. No, njegova ostavština nije samo u nemjerljivom utjecaju na glazbenike i sastave, nego je to i njegov raznovrstani i pozamašan skladateljski opus. Neke od njegovih skladbi, primjerice Green Lobster Dream, Blue Sunset ili With Pain I Was Born, ostaju trajne vrijednosti hrvatskog glazbenog stvaralaštva. Ostavštine koja i dalje živi, ne samo u bogatoj Boškovoj diskografiji, već i u posvetama brojnih džezista, njegovih suradnika i učenika. Jedna od posljednjih stigla je u godini 10. obljetnice Boškova odlaska. Njegov učenik, vibrafonist i skladatelj Šimun Matišić okupio je vrhunsku postavu glazbenika s kojom je odsvirao neke od najpoznatijih Boškovih skladbi, uz autorsku posvetu Bošku i njegovu Grožnjanu.
Zašto je Boško i dalje polazišna točka svih razgovora o hrvatskom džezu, otkrivaju poznati domaći džez glazbenici, okupljeni u Šimun Matišić kvintetu, u specijalu snimljenom povodom objavljivanja albuma Tribute to BP. Pogledajte večeras u 19 sati i 15 minuta na CMC televiziji.